Zahvaljujem se što ste odazvali konferenciji za medije Mosta i Hrvatskih suverenista, gdje ćemo danas predstaviti kandidate sa naše zajedničke koalicijske liste za petu izbornu jedinicu. Nažalost, dio kandidata nije mogao jednostavno doći jer je radni dan, ali evo, nabrojat ćemo sve pa da znate koji ljudi će biti na našoj koalicijskoj listi. Moram napomenuti da smo ove 4 godine i kao kolege iz Mosta, tako i mi iz Hrvatskih suverenista u Hrvatskom saboru bili najaktivniji saborski klubovi. Imali smo najviše zakonskih prijedloga, najviše amandmana na državni proračun, najviše inicijativa. I ono što je jako bitno, bili smo uz hrvatski narod kad je hrvatskom narodu bilo najteže. Znači, jedini smo bili protiv suludih COVID potvrda. Uspjeli smo sakupiti dovoljan broj potpisa, prvenstveno evo, partneri iz Mosta za referendum koji naravno vladajući nisu prihvatili. Jedini smo proveli prikupljanje potpisa za zaštitu hrvatske kune, upozoravali i vladajuće i građane da će doći do drastičnog poskupljenja rasta cijena svih roba i usluga nakon ulaska u eurozonu, što danas svi možemo tome posvjedočiti. Jedini smo bili uz slavonskog seljaka u doba afričke svinjske kuge i suludih mjera Ministarstva poljoprivrede, čiji je rezultat gotovo 100.000 ubijenih svinja, što bolesnih, što još gore, što zdravih, od čega se slavonsko selo jako teško može oporaviti.